17. travnja na izborima za Hrvatski sabor. Vidjeli ste da je Milanović odredio jedan dan koji u tradiciji hrvatske političke kulture, da smo navikli na izbore slijedom, to je jako dobro, i to će sigurno imenice poslodavci od srca pozdraviti, a Dragan je poručio kakva je to poruka za ravnopravnost